因为他的微信里面每天几天都有人穿衣服的样子。Izložba je umjetnice slovenske Saše Spačal. Ona je, kako bi rekao, post-digitalna, novomedijska umjetnica, kako već god hoćemo definirati, koja se jako puno bavi gljivama. Dakle, to se izložba zove mikomitologije. Mi smo već imali njenu izložbu u filodramatici My Connect prije nekoliko godina, gdje su također bile gljive, kao na neki način koje su funkcionirale kao transmisija između čovjekovih unutarnjih organa i zvuka koje oni proizvode i, kako bi rekao, naših osjetila. A ovaj put je izložba zapravo se bavi na neki način pitanjem što mi sve znamo o gljivama. Znači, autorica Saša Spačal je zapravo shvatila da u znanstvenoj nekoj zajednici postoji, ajmo tako reći, bih rekao, neka dva osnovna pristupa razumijevanju života gljiva koje su sve povezane, jel, kako bih rekao, i one su u mreži na neki način žive. Znamo da u podzemnim vezama gljive, ono što mi vidimo na površini je samo dio toga što se zapravo zbiva ispod zemlje. I gljive su, kako bih rekao, u interesu znanstvene javnosti zadnjih 10 godina jako, ono, kako bih rekao, u fokusu su. I kao takve, kako bih rekao, recimo to tako, da još uvijek ne znamo dovoljno o njima. I postoje neka dva osnovna narativa. Jedan je o tome kako, ajmo reći, hipijevski jedan narativ gdje su sve gljive povezane, one dijele svoje resurse, kako bih rekao, drže stvari u balansu, u nekoj harmoniji žive. Drugi je pristup koji vidi gljive na način da one zapravo su izrazito sebične, otimaju resurse jedni drugima, i autorica, umjetnica Saša Spačal je zapravo vidjela da su ta dva neka narativa koja se formiraju, možemo shvatiti kao neki tip mitologije. I ona je odlučila razviti neku svoju mitologiju o cijeloj toj priči, i ta mitologija je danas ovdje predstavljena kao ova u izložbi. A zapravo ona funkcionira, zapravo postavlja se pitanje, znači, da trenutak u kojem mi vadimo nešto iz prirode, iz konteksta, znači nekog prirodnog okruženja, prebacujemo u laboratorij i onda tu istražujemo, zapravo je, kako bih rekao, problematičan, jer stvari čupa iz konteksta i pokušava ih razumijeti izvan njihovog prirodnog staništa i konteksta. I u tom smislu, ona se zapravo u ovim videima se vidi kako se ti uzorci uzimaju i nazad vraćaju u prirodu. Na neki način želeći reći kako stvari trebamo razumijevati u njihovom izvornom okruženju.